Primorsko-goranska županija slavi značajan jubilej, 30 godina postojanja. Prošli smo jedan dug put, rekao bih, ali mnogima koji smo u tome učestvovali kratak, puno se toga događalo. I zapravo možemo reći da smo doživjeli mjene koje nijedna generacija nije doživjela. Promjena države, promjena društveno-političkog sustava, uvođenje eura, prelazak iz analognog u digitalno. Cijelo to vrijeme Primorsko-goranska županija se uspješno razvijala. Preuzimali određene ovlasti, nadležnosti, razvijali smo školstvo, zdravstvo, prostorno planiranje, kulturno-povijesnu baštinu, izgradili smo dosta toga. Bilo bi više da je država decentralizirana. Povodom 30. obljetnice Primorsko-goranske županije u Opatiji održana svečana akademija. Jedan od uzvanika bio je hrvatski predsjednik Zoran Milanović. I ovo što pada broj stanovnika u jednoj ovako poželjnoj županiji, ovo je poželjna županija, mislim, ovdje je život realno lijep, standard je dobar, klima, kultura, ima svega. Tko će ovdje dolaziti, a da će dolaziti, to je potpuno sigurno. Dakle, broj stanovnika ovdje u ovoj županiji će sigurno rasti. Hoće to biti Hrvati, Hrvatice, dakle, naši ljudi. Ili će to biti stranci, Evropljani, ljudi sa malo dubljim džepom. To ne znam, ali čini mi se da će biti ovo drugo. Na svečanoj akademiji dodijeljene su dvije nagrade za životno djelo. Za iznimna postignuća u gospodarstvu Primorsko-goranske županije nagrada je dodijeljena Ivi Usmijaniju, predsjedniku upravnog odbora Jadran Galenskog laboratorija. Cijela ta transformacija iz jednog malog laboratorija za izradu magistralnih i galenskih pripravaka, iz tog embrija, evo tih 30 godina kasnije, izrasli smo u internacionalnu farmaceutsku kompaniju prepoznatljivog identiteta, prisutna na 60 tržišta. Koja to transformacija se desila? Samo podatak da smo 1991. godine imali 1,5 milijuna prihoda, a 2022. smo završili sa 1,427 milijuna kuna. Druge strane, bilo nas je desetak, sad nas je 1200. Ivanu Janešu nagrada za životno djelo dodijeljena je zbog iznimnih postignuća u odgoju i obrazovanju te za pripremu i nakladu 109 knjiških izdanja, čime ogranak Matice Hrvatske Čabar sačuvao od zaborava. Tu nagradu primam kao treći Goranin i kao prvi, mislim, Čabranac, tako da je priznanje i za moj kraj, a naravno i za rad koji je i za mene. Dodijeljene su tri godišnje nagrade. Jedan od dobitnika je bočarski klub Sveti Jakov Jadranovo. Klub koji je postigao tako fenomenalne rezultate, posebno u prošloj godini, za to je potrebno dosta odricanja, dosta ljudi, dosta dečke itd. Dosta smo kvalitetno posloženi i ovo nam je jedan određeni vjetar u leđa. Dobitnici godišnjih nagrada su i katedra Čakavskog sabora Grobnišćine, te Robert Mohović zbog svog zalaganja za očuvanje i revitalizaciju pomorske baštine. Ja moram ovdje naglasiti da bez suradnika koji su bili sa mnom i oko mene to ne bi bilo moguće. Dakle, mi smo negdje 2009. godine svi zajedno postavili neku viziju tog razvoja te pomorske baštine, odnosno rada na očuvanju i revitalizaciji te baštine, da se na neki način istakne taj dio našeg identiteta. Katedra je osnovana 1992. godine sa ciljem zaštite i očuvanja čakavskog izričaja, zaštite nematerijalne i materijalne kulturne baštine Grobnišćine. Prirodne ljepote te povijesne i kulturne posebnosti županije prikazane su u životopisnom filmu Kaleidoskop, a svečanost je obuhvaćena vrhunskim nastupima glazbenika ovoga kraja. I kale...